i danas ću vam pokazati kako napraviti vježbu za bacivanje nogu za gluteus. Znači, ovu vježbu započinjemo tako da legnemo potrebuške na klupu, da na kraj klupe dođe do kraja našeg trbuha, noge podijemo pod sebe i zatim ih podižemo prema gore, maksimalno, kako bi maksimalno kontrolirali gluteus, te vraćamo u početni položaj. A za dodatno opterećenje možemo staviti utege za noge, a ovu vježbu možete odraditi 4 serije po 15 ponavljanja.